Na području Brodsko-posavske županije nalaze se na 22 lokacije. Agrometeorološke stanice, kako im i samo ime kaže, prate atmosferske i meteorološke prilike, a vrijedno ih obilaze djelatnici Uprave za stručnu podršku Ministarstva poljoprivrede. Jedno pronalazimo i u nasadu jabuka na području Trnjana. Ona je u stvari prilično mala, ima kišomjer. Ovo je jedan dio koji mjeri vlagu u zraku. Tu unutar krošnje postavljamo senzore za vlažnost lista. U zemlji, znači iz ovih dijelova, imamo senzor koji mjeri vlagu u tlu i puni se putem solarne ploče, tako da u stvari dokle god ima svjetla ona skuplja tu energiju i uvijek ju možemo pratiti i očitavati. Putem stanica dobivaju se precizni podaci o sadržaju vode u tlu, količini oborina i slično. Na kraju putem računalnih modela može se vidjeti točno klimatološko stanje na nekoj mikrolokaciji. Pogotovo u proizvodnji biljno je to važno, jer osim što taj program očitava te parametre koje sam navela, on ima mogućnost prognoziranja biljnih bolesti. Znači, na osnovu ovih parametara mi možemo recimo prognozirati biljne bolesti. Evo, na primjer, u jabukama redovito pratimo fuzikladi. Ali i druga oboljenja. Donosi to veliku korist i proizvođačima. Na temelju izvještajnih modela određeni poljoprivrednik može raditi točno ciljana tretiranja. Cilj svega toga je smanjenje uporabe ne samo pesticida kao nečeg lošeg. Naravno da nam oni pomažu kad nam trebaju. Međutim, smisao je da se primjenjuju ciljano, pravovremeno. I također i u zaštiti bilja dolazimo do toga da je jako u biljnim bolestima važno preventivno primijeniti i preventivno suzbijati bolesti koliko god je to moguće. Osim toga, stanice služe i u praćenju klimatskih promjena. Čuvanjem podataka mogu se raditi usporedne analize kako točno vremenske prilike utječu na određeno geografsko područje. Ove godine smo imali u svibnju ekstremne kiše. U jednom danu je znala pasti količina oborina koja je za, recimo, primjerena za cijeli mjesec svibanj, pa smo išli svi uspoređivati sa svibnjem 2022. I tako, to su izuzetno važni podaci i nama koji to pratimo i koji se time bavimo. Svojevrstan je to spoj prakse, poljoprivrede te znanosti. Stanice se osim voćnjaka postavljaju i u vinogradima ili pak na ratarskim površinama, a njezine prednosti kao i sveopći napredak u poljoprivredi prepoznaju i oni koji od nje i žive. I sami poljoprivredni proizvođači polako uviđaju važnost znanja, znanosti i primjene te znanosti i znanja u poljoprivrednoj proizvodnji. Tako da evo, u zadnje vrijeme nam se događa da se i sami na naša najavljena predavanja javljaju, dolaze, uključuju, što nam je naravno izuzetno drago. A na taj način nešto novo u svojoj proizvodnji mogu primijeniti, te tako povećati svoju produktivnost i konkurentnost.